Kada se spomene kontinentalni turizam u Lijepoj našoj, ono što mnogima odmah padne na pamet svakako je Baranja, koja postaje sve prepoznatljivije odredište za brojne posjetitelje. Turizam je ovdje živ kroz čitavu godinu, a posebno do izražaja dolazi u ljetnim mjesecima. Nekako smo na pola puta, odnosno nismo baš na pola puta, ali negdje smo ono pred kraj prije mora, pa kao smo neka među destinacija gdje se ljudi odmore možda 2-3 dana, 4 i usput probaju sve ono što mi možemo ponuditi, a definitivno možemo puno toga ponuditi. Sve to pozitivno utječe na turističke brojke koje neprestano rastu, pogotovo kada je riječ o stranim turistima. Prošle godine smo imali neki 18% porasta, ove godine imamo negdje oko 14% više noćenja, 7% više dolazaka sa petkom. Ono što smo uspjeli kroz zadnje 2 godine, kroz promociju zajedno sa turističkom zajednicom Osječko-baranjske županije, primijetiti da je sve veći i veći broj mađarskih gostiju. Isto tako, strani gosti nam ostvaruju nam u prosjeku više noćenja nego domaći gosti. I evo, sad ovi ljetni mjeseci, 7-8 mjesec, po vizitu nam se vidi da imamo više Poljaka. Ono što mnoge privlači u Baranju svakako su brojne manifestacije, od Vajnen Voka do Vinatlona, a već u rujnu očekuju nas i mnoge druge. Krećemo sa najvećom hrvatskom fišijadom 2.9. koja je prerasla u jednu stvarno odličnu manifestaciju, postala je prepoznata u cijeloj Hrvatskoj. Preko toga idemo na vinski maraton, koja je definitivno najjača manifestacija u Baranji. Evo, i ove godine kroz razgovor s organizatorima se očekuje se rekordan broj dolazaka. Bilje će nam ponuditi i ribarske dane u Kopačevu, tako da Paprika Fest će nam biti isto u Lugu, tako da bogati 9. mjesec definitivno, i mislim da će kolokvijalno rečeno Baranja goriti. Ova regija najprepoznatljivija je po tradicionalnoj gastronomiji i vinu, pa je upravo to jedan od glavnih baranskih turističkih aduta. No nije sve u hrani i piću. Priprema se projekt za označavanje na području same Baranje, mislim, 13 kružnih cikloturističkih staza koje će imati softversku podršku. Mi smo dobili kroz projekt HTZ-a jedan dio gdje ćemo postaviti 10-11 prenosnih, ajmo reći, turističkih infocentara gdje će svaki gost moći u pravom trenutku, znači na ciljanim lokacijama po Baranji, dobiti sve podatke koji su mu bitni za uživanje u Baranji, znači gdje su restorani, koje su vinarije, kakve imamo staze, kakve hiking staze imamo. Unatoč svim sadržajima, zaključuje Perkušić, kontinentalni turizam ipak je još uvijek u sjeni morskog, no nada se kako će se zajedničkim snagama čitava priča u budućnosti podići na još višu razinu.